Kao i u osnovnim i srednjim školama, možemo reći da u našem sustavu vlada izrazito nezadovoljstvo ovom uredbom, faktički svi skupina radnika, broj mailova, upita, komentara, analiza koje dobivamo u sindikatu je naprosto nevjerojatan. Svaka skupina radnika uspoređuje se sa drugima i donosi zaključke iz koje izvodi zapravo da ovaj sustav nije racionalan, nije razuman i nema jasnu logiku iz koje proizilazi. Taj ishod, ja bih rekao, je očekivan, s obzirom na to da sam proces utvrđivanja složenosti posla, koji je izražen u tom koeficijentu, je potpuno netransparentan. Mi ne znamo tko je proveo to vrednovanje složenosti radnih mjesta. Je li to provela Svjetska banka, jesu li provela resorna ministarstva, je li proveo ministarstvo rada i ministarstvo uprave. Ne znamo tko je proveo, ne znamo ni na temelju kojih kriterija. Naime, uredba koja uređuje kriterije za utvrđivanje složenosti radnih mjesta će stupiti na snagu tek 1. ožujka, a mi već sad imamo neke koeficijente. Temeljem kojih kriterija i u kojem postupku utvrđeni ovi koeficijenti koji su nam sada ovdje predočeni? Treća stvar, što se tiče tog procesa, u taj proces su morali biti uključeni sindikati. To bi bio kvalitetan socijalni dijalog, jer u tom procesu se mijenjaju odnosi među pojedinim radnim mjestima, a to je vrlo ozbiljna stvar, i stručna i interesna. U taj proces su trebali biti uključeni sindikati, a nisu. Dakle, mi smo dobili nekakve uredbe koje su rezultat nekog procesa kojeg niko nije vidio, za kojeg niko ne zna kako je proveden, i mi bi se sad trebali očitovati na te uredbe, a ne znamo iz čega to proizilazi. Mi kao znanstvenici ne možemo komentirati rezultat ako ne znamo koja je metodologija u pozadini. Dakle, šefovi katedri, voditelji odsjeka, prodekani, dekani faktički gube bilo kakvu materijalnu satisfakciju, poticaj za preuzimanje odgovornih dužnosti. Naš sustav stoji pred nizom reformi i strukturnih promjena koje se moraju dogoditi. Moje pitanje je tko će to provesti uz ovakav sustav motivacije koja se ovom uredbom ukida. To sigurno nije dobro za budućnost našeg sustava. Nadalje, imamo čitav niz drugih radnih mjesta koja su neadekvatno valorizirana. Knjižničari, IT stručnjaci u našem sustavu, primjerice u Sveučilišnom računarskom centru, u Karnetu, ljudi koji bi trebali voditi digitalizaciju visokog obrazovanja, ali i osnovnog i srednjeg obrazovanja, su izrazito podcijenjeni ovdje. Mi imamo problem sa nenastavnim osobljem. Tu pak nitko ne zna koji će imati koeficijent nakon što se ovo implementira. Koje će zapravo biti njihovo buduće radno mjesto i kolika će biti njihova plaća. To je jako puno nejasnoća. Mi ne možemo tim ljudima reći u ovom trenutku koliko će njima raditi s plaće, jer je potpuno nejasno na kojem će oni zapravo radnom mjestu biti sutra nakon što se ova uredba implementira. Dakle, jako puno nelogičnosti, jako puno problema, koje su rezultat jednog izrazito netransparentnog i nejasnog procesa.